Alane, evo nas skoro pred kraj jedne dosta čudne godine. Ona je za sve nas bila izrazito izazovna, za neke ne baš tako dobra, ali za tebe je bila sjajna. Kako se osjećaš sada 2 mjeseca skoro nakon možda najvećeg posla u karijeri? Kako se osjećam? Pa osjećam se isto kao što sam se osjećao prije u biti. Jedino što mi možda malo fali odmora, jer nekako imam osjećaj da smo cijelu godinu radili u kontinuitetu i zbog cijele situacije sa covidom i sa svime time ne mogu baš reći da sam imao neki godišnji. Ne? Ali osim toga osjećam se jednako, nije to mene nešto baš puno promijenilo. Nisu se tako puno ni drastično promijenili načina koji radimo, planovi koji imamo. Tako da, znam da to možda ne zvuči tako fantastično, ali ne osjećam ja da je tu neka tako velika promjena se desila. Ne? Možda je bolje pitanje kako si se osjećao dok ste zaključivali sam posao. Pa bio sam ponosan na to, jasno, zato što sam bio svjestan da to je jedan od najvećih exita u hrvatskoj IT sceni. Ne? Bio sam ponosan na nas, cijeli tim koji je uspio u malo više od 10 godina sve to stvoriti u Hrvatskoj. Tako da, to osjećao sam se lijepo i ponosno, ali kažem, sad ne mogu reći da se nešto tako drastično promijenilo. Osim što smo dobili neku valuaciju naše vrijednosti na međunarodnom tržištu. Ja bih rekao da ljudi u Hrvatskoj možda baš nisu bili svjesni koliko ova naša industrija, odnosno općenito koliko ovo točno što mi radimo u gamingu potencijalno može vrijediti. A s time dobiva nekakav kontekst da se vidi otprilike koliko to usporedbi s nekim drugim hrvatskim tvrtkama ima vrijednosti. Da li si i jednom u tom procesu pomislio da možda to neće uspjeti? Da li si dao prostora da razmišljaš na taj način ili si isključivo mislio ovo će sigurno rezultirati onako kako želim? Pa, da budem iskren, mi nismo u tom procesu bili očajni da se to završi. U smislu, bilo nam je sasvim ok potencijalni scenarij u kojem se taj proces ne bi završio tako kao što se završio. Ja mislim da to je jedan jako komforan pozicija u kojoj kad vi niste prisiljeni prodati, kad vi niste prisiljeni završiti nešto, možete puno lagodnije na neki način istražiti sve moguće opcije. Tako da, naravno da mi je to prošlo kroz glavu, zato što većina M&A procesa u biti ne uspije. Samo se znaju samo za oni koji uspiju. Ne? Tako da meni nije to bila neka potencijalno nužno loša situacija u kojoj to ne bi uspjelo. Ako to nije uspjelo, nema veze. Radili bi dalje, za godinu, 2, 3 bi možda dostigli veću vrijednost, možda ne bi, ali svejedno nije to bilo nešto oko čeg sam se ja toliko puno baš zamarao. Ovako to zvuči super, mislim da bi mnogi željeli biti u takvoj poziciji. A mi smo ovdje radi mladih ljudi. Reci nam malo kako je raditi u Nanobitu. Pa ja bih rekao da je jako dinamično i zanimljivo, ali to sve ovisi naravno koje su vaši preference, što očekujete od posla. Nanobit se u ovih 12 godina jako puno promijenio. Od firme koju smo pokrenuli samo Zoran i ja, ne, prije, evo, sad će biti već 12 godina, do danas već nekakve srednje veličine firme koja ima gotovo 130-140 zaposlenih. Užasno puno tog se mijenjalo. I ljudi koji su s nama od početka zapravo mogu svjedočiti tim promjenama. Tako da bih ja rekao da ako neko traži, odnosno želi raditi doista na Nanobitu, treba biti spreman konstantno na te promjene, na dinamičnost posla. Jer industrija koju mi radimo se mijenja i to se toliko drastično mijenja da svakih par godina neke ustaljene norme u koje smo mi vjerovali, odnosno koje su na neki način bile vrijedeće na tržištu, više ne funkcioniraju. I zato što je ili previše konkurencije, ili se tržište zasitilo toga, ili čisto zato što se promijenio poslovni model. Tako da bih rekao, ako neko doista traži i gleda posao u ovoj industriji ili u našoj tvrtci, treba prvenstveno biti svjestan na konstantnu promjenu i želju za učenjem. A koja je razlika, recimo da si neki software developer, koja je razlika raditi primjerice u gaming industriji u odnosu na druge industrije? Šta bi ti zapravo rekao da je ključna prednost Nanobita i gaming industrije u odnosu na druge industrije? Pa ako gledamo u Hrvatskoj, ja bih rekao da je prvenstveno stvar u tome što Nanobit je jedna od rijetkih tvrtki koja razvija svoj produkt, svoj proizvod. Mi smo product first firma. Što znači da ono što vi napravite, mi to ne prodajemo drugim klijentima, nego mi kao softverska tvrtka, kao product oriented tvrtka, prodajemo to s našim end userima. Znači orijentirani smo na takozvani business to
customer segment tržišta. Ono što vi napravite, također vrlo brzo, ako igra izađe van, ako bude uspješna, može vidjeti nekoliko milijuna ljudi. To znači da vi imate direktan impact na potencijalno milijune i čak i više. Naši proizvodi su ukupno preuzeti više od 150 milijuna puta. Znači vi imate direktan impact na jednu jako veliki broj ljudi, od kojih naravno imate jako puno fanova, imate ljudi koji nisu fanovi, koji možda nisu zadovoljni sa time, ali činjenica je da to što vi napravite puno ljudi vidi. Jako puno vidi. I jako puno na svakodnevnoj bazi koristi to. To je jedna od stvari. Druga stvar je naravno ono što sam već spomenuo. Mi ne radimo sa klijentima, odnosno mi ne šipamo naše proizvode nekakvim drugim korporacijama koje onda kasnije nešto rade od toga. Tako da jako puno slobode se interno u biti na neki način njeguje. Ne? Jako puno proizvod, općenito način razvoja proizvoda je jako agilan. Vrlo često se zna desiti da neke stvari koje napravimo u produktu AB testiramo, odnosno isprobamo da li funkcionira na tržištu, ako ne funkcionira mijenjamo. Tako da cijeli taj proces razvoja je poprilično drugačiji od razvoja softvera po narudžbi. Koliko su znanja tehnološka i općenito poslovna znanja, pri čemu tu ubrajam i znanja o stvaranju proizvoda, nešto jedinstveno što se može usvojiti i naučiti u Nanobitu u odnosu recimo na prosječne ili na neke druge IT tvrtke u Hrvatskoj? Pa ja bih rekao da to biti ta najveća vrijednost Nanobita upravo u tom segmentu. Zato što vi nemate jako puno tvrtki općenito u Hrvatskoj koji uspijevaju uspješno plasirati svoj proizvod na zapadno tržište. Kada gledate sve industrije, a sad kad pogledate još IT, vi imate svega nekoliko tvrtki koje to rade uspješno. I kontinuirano jedan za drugim proizvodom uspijevaju u biti povećati svoju prodaju, odnosno ući na širi segment tržišta. Tako da taj konkretan segment je možda čak važniji od tehničkih znanja koji će neko naučiti. To su u biti ne samo znanja isprogramirati nešto, nego kako istestirati da taj proizvod ima market fit, kako naći nišu na tržištu za taj proizvod, kako prilagoditi taj proizvod da svakom iteracijom bude sve bolji i bolji prema krajnjim kupcima, kako povećati engagement tog proizvoda. To su sve one stvari koje su biti nekako možda malo zanemaruju, ali one u biti u konačnici čine razliku između faila i successa. Reci mi, osim naravno kao tehnološka tvrtka, trebate software developere, znači inženjere softverskog tipa, koje još profile zapošljavate u Nanobitu? Pa evo, to je jako zanimljivo pitanje, zato što ljudi misle da su kod nas samo programeri, ne? Ali to zapravo je dosta daleko od istine. Recimo, mi zapošljavamo negdje 8, vjerojatno ćemo taj tim širiti, analitičara podataka. To su ljudi koji rade na machine learning algoritmima, istražuju umjetnu inteligenciju, postavljaju, odnosno analiziraju podatke na dnevnoj bazi, testiraju engagement korisnika da povećaju što više da korisnika se vraća u naše igre i tako dalje. Naprimjer, to je samo jedan segment za koji uzimamo ljude najčešće sa hrvatskih matematičkih fakulteta poput PMF-a. Zatim marketinški stručnjaci koji osmišljavaju reklame, koji osmišljavaju videe za privlačenje novih korisnika našim igrama. Zatim, naravno, artisti koji crtaju, crtači, producenti koji osmišljavaju proizvode, game dizajneri koji osmišljavaju mehanike u igrama, zatim testeri, takozvani Q&A odjel, pa zatim pisci. Mi surađujemo i sa domaćim piscima, ali ujedno radimo i sa jako puno pisaca izvana, iz inozemstva, iz Amerike. Njih nekako treba koordinirati. Ne? Tako da su to jako, ja bih rekao, sve različiti dijelovi ovoga i malo drugačije od softverskog inženjera. Ne? Tako da obično to ljudi ne znaju, misle da je to samo software engineering u Nanobitu, ali ja bih rekao da svega 30% je softverskih inženjera, ostalo su sve ove druge neke funkcije. Zvuči vrlo zanimljivo. Možeš nam malo približiti gaming kao industriju? Ovako, sa strane gledajući, možda je to neki tradicionalni pogled. To se činila kao jedna niša, kao nešto što je neozbiljno, kao nešto zapravo što nije stvarni posao. Možeš nam malo reći šta gaming je u svijetu i koji su zapravo danas trendovi u gaming industriji? Pa da, to je jako dobro pitanje, zato što kroz godina su ljudi doživljavali gaming kao nešto što je nužno, odnosno ne nužno, čisto gubljenje vremena, ne? Iako sad vidimo za vrijeme ove pandemije, čak je Svjetska zdravstvena organizacija predložila ljudima da se malo više orijentiraju prema gamingu, da malo više igraju igre. Ne? Gaming kao takav, opet
to je velika industrija i ovisno koji segment gaminga mi promatramo. Tradicionalni gaming je na takozvanom PC-u i konzolama i neki tradicionalni potrošač takvih sadržaja je muškarac između, ne znam, 16 i 25-35 godina. Međutim, kako je došla industrija smartfona, tako se gaming, ja bih rekao, približio i drugim skupinama korisnika, odnosno korisnica, koje nisu bile tradicionalno zastupljene na tim platformama. To su prvenstveno žene, koje danas čine otprilike 50% tržišta gaminga kao takvog. Naši proizvodi jesu uvijek bili više osmjereni prema toj populaciji, iako ja moram zapravo reći, mi smo stalno eksperimentirali sa različitim žanrovima. Nekako se ispostavilo kroz godine da smo najbolje u biti radili proizvode za tu žensku populaciju. Međutim, da, što ako gledamo na svjetskoj razini, to je industrija koja je sad veća od hollywoodske industrije. Ne? Tako da, to je sve i biti će još veća u godinama koje dolaze. Tu su još naravno još neki trendovi o kojima se sad tek počinje pričati poput VR-a, AR-a i ne znam, ko zna čega još sve ne, ali da, u principu ako gledamo kroz narednih 10-15 godina, ja sam siguran da će gaming biti dominantan. Tehnologija je tu da podrži ovaj kreativni dio priče. Kako dolazite do ideja? Koji je tvoj proces u kreativnom osmišljavanju? Kako će igre izgledati? Možeš nam malo reći o tom? Pa da, u biti, kako je tvrtka rasla, sve se to nekako mijenjalo sa godinama. Znači, kad smo bili manji kao tim, ja sam osobno radio na nekim igrama i ja sam jako i ponosan na te igre koje su izašle pod mojom palicom. Međutim, sad više, kad je tvrtka već narasla, dva su foundera, odnosno osnivača Nanobita, pa smo se nekako podijelili. Zoran je biti taj koji je više zadužen za taj kreativni aspekt, a ja sam više zadužen za analitiku, financije, marketing i tehnički dio. Ne? Tako da možda za taj dio je ja bih rekao, Zoran taj koji je glavni, međutim načelno kako to izgleda možemo otprilike ovako reći. Znači i ja i on se generalno dogovorimo oko nekakve ideje, odnosno ne bih rekao to ideje, dođe nam na pamet nešto što bi htjeli napraviti za neku skupinu korisnika. Onda izađe par high level ideja što bi to moglo biti. Naprimjer, to bi mogla biti igra koja radi to i to. To bi mogla biti igra koja radi, ne znam, nešto. Onda malo napravimo istraživanje tržišta. Pošto to je jako razvijena industrija, mi dosta jednostavno možemo vidjeti ko su nam konkurenti, da li postoji nešto slično i koliko ti konkurenti u biti su jaki na tom tržištu. Ne? Da li postoje neke slične igre. Pa onda popišemo popis svih konkurenata. Pa onda kad to sve napravimo, onda izdvojimo stvari koje se nama sviđaju i koje se nama ne sviđaju. Ne? Također stavimo nekoliko novih stvari na stol koje bi mi htjeli vidjeti u toj igri. I onda mi to sve lijepo damo našim game dizajnerima i producentima, da onda to sve lijepo raspišu i napravi takozvani game design dokument. Onda taj game design dokument se naravno revidira nekoliko puta, se izbace neke stvari koje su možda vremenski prezahtjevne da se ubaci u konačni proizvod. Jer opet moramo gledati to sve s aspekta nama je cilj stvoriti uspješan proizvod. Ne? Da bi stvorili uspješan proizvod, prvo trebate napraviti nekakav proizvod, koji onda trebate istestirati na tržištu, pa ga iterirati nekoliko mjeseci, godina i dalje. Tako da je poanta da pokušamo vidjeti koji set funkcionalnosti trebamo ubaciti u prvu verziju proizvoda, da bi to bilo dovoljno dobro da mi vidimo da li postoji interes za time. Tako da to samo, kako bih rekao, jako back and forth proces, jako agilan, jako brz donekle, da se što prije dobi nešto, da se može vidjeti da li to funkcionira. Tako da eto, to je ukratko taj proces, ali naravno ima tu još milion stvari, jer svaka 2-3 tjedna kak nam izlaze neki novi feature i funkcionalnosti, mi revidiramo i analiziramo da li su oni povećali engagement, da li korisnici to vole, da li to ne vole. Često se desi da korisnici sami šalju nekakve prijedloge što bi voljeli vidjeti u igrama. Tako da je to skupljanje informacije svih mogućih strana. A reci nam kada primaš ljude, znači kandidate za posao, šta želiš vidjeti u njima? Pa meni je užasno bio bitan, iako to kažem, ovisi o kojoj poziciji pričamo. Ne? Ako je neko ko radi sa mnom, odnosno ko će raditi sa mnom, onda nam je jako bitan takozvani growth mentality. Znači netko tko, ako je sad zaposlen na ovu i ovu poziciju, može kroz, ne znam, par mjeseci, par godina prijeći ili preuzeti veći set odgovornosti.
To mi je užasno bitno. Znači, upravo zbog ovog što sam prije rekao. Znači, cijeli ta industrija, mi ne znamo realno kako će ta industrija izgledati za 5 ili 10 godina. Ali ako imamo ljude, ako smo okruženi s ljudima koji se mogu brzo adaptirati na promjene, ako mogu anticipirati te promjene i ako mogu zapravo biti spremni i možda i kompletno novo radno mjesto imati za nekoliko godina, ja znam da ćemo mi opstati i uspjeti biti konkurentni. Ne samo konkurentni, nego biti i tržišni lider u nekim segmentima. Ja bih rekao da nam je to užasno bilo bitno i gledajte, u konačnici nikad vi nemate 100% ljudi koji su takvi, to je jasno. Ali imate dovoljan broj ljudi koji onda i vuku ove druge i se ukupno je atmosfera takva da je vrlo poticajno, konstantno se mijenjati, usavršavati i učiti nova znanja. Reci nam kako izgleda jedan tvoj radni dan. Evo, danas smo tu. Kako ćeš danas provesti dan? Pa dobro, moram priznati da otkad je ova situacija s covidom počela da poprilično nezanimljivo za prepričati izgleda radni dan. Zato što svi oni sastanci koji bi se radili uživo, svi oni sastanci koji bi se vidjeli, odnosno radili u nekakvim konferencijskim sobama gdje se predstavljaju neki planovi, zapravo se rade najčešće ili od doma iz spavačih soba pa se to gleda na Zoomu i tako to. Ne? Tako da COVID je malo promijenio te neke stvari. Međutim, obično to krene tako da ujutro počnem rješavati stvari koje su aktualne od, ne znam, prošlog dana, odnosno nešto što mi stoji u nekakvom backlogu, od mailova do, ne znam, nekakvih potencijalnih poziva, nekakvih videokonferencijskih kolova sa voditeljima timova. Uvijek bude neka situacija da netko, ne znam, ili možda hoće raditi nešto drugo, neku drugu funkciju ili ne znam, treba nekom dati povišicu. Danas sam recimo tako krenuo da sam nekome promaknuo ga na novu poziciju, dao mu povišicu. Pa danas sam dobre volje, da. Ali kažem, tu uvijek naravno desi se da neko odlazi iz tvrtke pa treba onda popričati s njim, vidjeti da li ga se može ili nagovoriti da dulje ostane ili da mu se nađe zamjena. Tako da su uvijek neke dinamične stvari. Međutim, ja sam dosta ponosan što mi imamo dosta dobro posložen sustav da nešto što nije toliko važno ne dođe do mene. To je s jedne strane dobro zato što smo onda Zoran i ja kao founderi, odnosno direktori, više fokusirani rješavati one teške stvari nego one lakše stvari. Prije bi me jako, recimo, iznerviralo kada, ne znam, ja moram donijeti odluku kakav će se čaj piti u kuhinji. Ne? Mislim, to je nebitno, ne? Ali takve stvari bi konstantno znale dolaziti. Joj, koju kavu ćemo naručiti, koji čaj ćemo piti, joj, hoćemo naručiti od ovog, hoćemo naručiti od onog. I onda nekako kako smo postavili procese, ljudi zapravo preuzimaju odgovornost za to. Neki ljudi su odgovorni za to da donosite neke odluke koje možda zapravo nisu toliko važne. Tako da ja bih rekao da sam najviše fokusiran na te neke kao bitnije stvari, iako je to doista subjektivno što je bitno, što nije. Sve je u konačnici bitno. Ne? A kako sad provodiš slobodno vrijeme? Znači, puno ljudi sada radi od doma, ovaj remote working je praktički business as usual postao. Šta ti radiš kada ne radiš? Imaš neku preporuku, knjigu, film, seriju? Da, gledam nešto na Netflixu, moram reći. Čitam knjige. Jel smiješ podijeliti to s Netflixom? Šta gledam? Da. Pa sad sam baš završio gledati ovu novu sezonu The Crown-a. Ne? Tako da stvarno super serija. Šta još? Pa idem u teretanu dok ih ne zatvore, valjda ih neće zatvarat, ne? To je jedna od stvari, to mi pomaže. Mislim, bilo kakva fizička aktivnost ću generalno ljudima dosta može pomoći kod micanja stresa. Ne? Tako da sam ja shvatio da je to meni užasno bitno. Ne? Iz tog aspekta, ne sad nužno da se ja sad ne znam kak izbildam ili tako to. Čitam, gledam vijesti i planiram neka putovanja kad prođe korona. Eto. Ja bih rekao da dosta ljudi, ja mislim, na sličan način to tako gleda, ali nažalost ne možemo ništa. Da, hvala ti, Alen, na razgovor. Hvala tebi.